Benčić je jedna racionalna osoba i pričekajmo da završi izbor. Pa ćemo biti pametni. Ali projektni naslov je, dakle, ono, destrukcija HDZ-a. I resurekcija i građenje Hrvatske. Zemlje u kojoj se neće pljačkati i pustošiti europski fondovi, u kojoj će biti iskorišteni svi europski fondovi, a ne najmanje nakon Bugarske. I mi svaki dan moramo na otvorenom ili u crkvi moliti Boga da Bugarska opstane, samo da neko može biti zadnji. I mi nismo zadnji. Mi smo predzadnji. Danas i prije 10 godina ogromna razlika. Vodio sam zemlju u poluratnim uvjetima. U vrijeme rata ni u Americi nije bilo nylonskih čarapa i novih automobila. Ali stvari koje smo napravili su velike, a ovo je jedna totalna moralna devastacija hrvatskog društva i ljudi koji se ubijaju. A ove trice i kućine iz Europske unije će vam dolaziti na vlast kada bi vladu preuzeo gospodin Horvat, načelnik Lipovljana, i to ne karikiram i ne podcjenjujem. Bilo bi isto malo bolje na i ne bi se kralo. To je to. Bolje od toga ne bi. Ali premijer Plenković danas...